Ćao, prase. Ćao, Pepo, kraljice. Što ima novo, pričaj. A ne pitaj. Sinoć sam ti bila u Berlin. U Berlin? Gdje izlaze oni narkomani, neostvareni umjetnici. The Jimi Hendrix experience is over. The acid rock musician died today in a London hospital, apparently from an overdose of drugs. Ne smeta meni što se drogiraju. Neko, brate, što ne umiju da se obuku. Zamisli, vidjela sam jednog u majicu kratkih rukava sa kragnom. To mora da mu je majke kupila. A 100%? No, što si radila u tu rupu, Pepa? Ti, persona, grata. Prasence, pa ti pojma nemaš. To ti je sad glavno mjesto u grad. Otkad je onaj kauboj proširio Berlin, znaš ono gdje je bio vamp? E sad ti tamo svi izlaze, ovako je svaku noć. Zatvorio se vamp? Pa gdje se sad oblači Lidija Đukanović? Nego da ti pričam, vidjela sam dva slatkiša sinoć. Pričaj, Pepa, ovlaži. Znaš li onu dvojicu što drže Poluciju? Pravi su medenjaci. Šteta što su pederi. A da, oni su ti staropederičani, to svi znaju. A ti što si radila, ne dam ti progovori. A ja sam ti slušala ovaj novi band što je sad popularan, Deep Throats. Kakav smor. Znači, bolje je da sam odgledala ovu novu komediju Nikole Vukčevića. Kažu svi da je to strava i... Raz. Nego nešto si mi ublijeđela, prasence. Bogom i bolje pritisak da izmjeriš. Ja ti bez ovoga aparata niđe ne idem. A nešto mi srce preskače u zadnje vrijeme. Mora da imam onu vaginu pectoris. To ti bi ženska glavu. S kim ću sad s kafe na kafu?